Poruka koju je prije punih 10 godina izgovorio profesor Nijaz Duraković ostala je i poslije njega najmudrija rečenica koja prati SDP do ovih dana. Dajem neopozivu ostavku na članstvo u SDP, na članstvo u predsjedništvu i neka vam je sreću. Izaberite kako ste i režirali lagumđiju i time ćete sahraniti SDP na ovim prostorima. Historija se ponavlja.